oni prošli puta. Ne, nisam nikakve reakcije imala. Hvala. Evo, vjerujemo da je to početak da, i svih drugih hoće se cijepiti. Možete vi onda da... Dalje. Evo imamo... Sveća Branka, evo prvo kako se osjećate sa treća doza? Sasma u redu, sve je u najboljem redu. Jeste imali nuspojave od prve dvije možda? Ne, nikakve. Ništa nisam ni osjetila. A ovaj upot za sve one koji toliko spadaju, ne se zbog toga, ma niti komarac više upode. Sasma je bolnije nego cijepljenje. Jeste jedva dočekali treću dozu ili je bilo... Ne, jedva smo, ne samo ja, mnogi iz doma, jedva smo dočekali. Zašto? Pa, osjećamo se sigurno. Ako još čovjek poštuje te preporuke sve epidemiološke, onda to sve skupa zajedno čini ipak nekakvu zaštitu. Dobro ste iznenađeni, u Hrvatskoj se gotovo polovica odraslog stanovništva ne želi cijepiti, evo neki već primaju i treću dozu, a neki ne žele ni prvu. Pa mislim da se neće baš nažalost puno promijeniti. Ja bar mislim tako, teško je ovaj, kad se iz nekog povjerenja izgubi to sve skupa, da je teško uravnotežiti više, ali bit će, naći će se uvijek i oni koji će se predomisliti na kraju. Ne bi bilo... U našem domu nije.